Građani 13 opština u slivu rijeke Une u strahu su zbog gradnje odlagališta za radioaktivni otpad na Trgovskoj gori u Hrvatskoj. I dok u susjedstvu smatraju kako ne čine ništa pogrešno, u Bosni i Hercegovini nikada odlučniji da to spriječe. Jedan je to od rijetkih primjera jedinstvenog stava nadležnih institucija na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini. Uveliko se istražuju i procesne mogućnosti protiv Hrvatske. Detalje donosi Armin Pašić. Priča o odlaganju radioaktivnog otpada na Trgovskoj gori još uvijek nije dobila svoj epilog. Poznato je kako Hrvatska već godinama unazad namjerava radioaktivni otpad skladištiti na Trgovskoj gori, tačnije na prostoru nekadašnje kasarne Čerkezovac. Ne bi u tome bio problem da zapravo to mjesto nije udaljeno tek nekoliko kilometara od granice sa našom zemljom. Kada je ova priča u pitanju, zanimljivo je kako svi nivoji vlasti u našoj zemlji imaju jedinstven stav, dijele mišljenje kako je neprihvatljivo da se takvo nešto nalazi na samoj granici sa našom zemljom, dok u Hrvatskoj pretjerano ne mare za mišljenje iz Bosne i Hercegovine. Šta više, oni rade korak po korak, već su završili geološka, geofizička i geohidrološka istraživanja, čekaju još ekološke dozvole. Prije nekoliko dana o Trgovskoj gori očitovao se i ministar vanjskih poslova naše zemlje Evmedin Konaković. On je kazao kako se nada da će cijela priča biti riješena na diplomatski način, međutim nije isključio ni pravni proces. Do tada najviše strepe oni koji žive u neposrednoj blizini, to su prije svega građani Novog Grada, udaljenog tek nekoliko kilometara od Dvora na Uni. Razgovarali smo i sa njima kao i sa načelnikom ove opštine, pa predlažem da u nastavku poslušamo izjave. Ne znamo šta ćemo, kako ćemo, razmišljamo, čekamo da vidimo kako će biti, šta ćemo, koji imaju kuće, posjede, ne znamo šta da radimo, nema nego bježati. Ja vjerujem da među građanima Novog Grada vlada takva opšta neinformisanost, tako reći nisu možda svjesni ni opasnosti koju bi takva jedna situacija mogla da uzrokuje, ali generalno niko ne želi smeće u svom dvorištu, tako da ni mi sami. Što se nas tiče u opštini, ostajemo kod našega stava, a to je da ne želimo da budemo u narednih 100 godina ugroženi od takvog objekta. Veoma često se kroz medije govori o tome kako je to jedan projekat koji je urađen po svim mogućim evropskim svjetskim standardima, međutim mi smo sad svjedoci velikih nesreća koje se dešavaju, prirodnih katastrofa, gdje zaista nikakvi standardi ne sprječavaju da dođe do kataklizmi i do velikih oštećenja na bilo kakvim objektima. Poplave, zemljotresi, seizmika koja još do današnjeg dana nije proučena na pravi način nas upozorava da ne želimo takav objekat u našoj sredini. Ovo je rijeka Unaj. Nju pije samo 16.000 Novljana svaki dan, gdje je tu čitava krajina. Bilo koja kontaminacija ove rijeke direktan je utjecaj kako na Novi Grad, tako generalno i na čitav unski sliv, savski sliv, pa u ostalom ovu Unu piju i u Beogradu, samo toga nisu svjesni. Eventualno odlaganje radioaktivnog otpada na Trgovskoj gori moglo bi ugroziti živote stanovnika u čak 13 opština u Republici Srpskoj i Federaciji. Ono što je zanimljivo jeste da se u strategiji zbrinjavanja radioaktivnog otpada kasarna Čerkezovac navodi kao lokacija još od 1999. godine. Zatim je 14 godina kasnije potvrđena kao konačna lokacija, a ni 99. ni 2014. prave reakcije iz naše zemlje nije bilo. Na kraju postavlja se pitanje jesmo li na vrijeme reagirali i imali Bosna i Hercegovina dovoljno aduta da spriječi odlaganje radioaktivnog otpada na samoj granici. Službene reakcije iz Hrvatske za sada nema, osim u onom dijelu da se nastavljaju poslovi na pripremi nekadašnje kasarne Čerkezovac, što je u nekoliko navrata potvrdio i hrvatski premijer Andrej Plenković. Iz Novog Grada za BHT Uživo, Armin Pašić.